U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen. I dok su mi iza rešetaka mnoge stvari sasvim izblijedile, iščezle iz mojih sjećanja, nestale ispred mojih očiju, Tvoj lik Isuse postao mi je bliz, sasvim bliz i jasan. I zato ću Te na Tvom križnom putu pratiti danas sabranije, ozbiljnije nego ikada prije. Piše tako Korizme 1948. godine, službenica Božja Marica Stanković, čije ćemo danas razmatranja i mi upotrijebiti kako bismo se Isusu približili i njegovu muku razmatrali. Gospodine Isuse Kriste, kroz mnogo je već korizma prošao moj život i u mnogim sam već korizmama klečala pred Tvojim izranjenim likom. Ili možda su se tek koji puta u prijašnjim korizmama na Tebi zaustavile moje oči. Možda Te u prijašnjim korizmama nisam ni zapazila, ali danas Te vidim. Danas si mi se ukazao toliko jasnoći kao nikad u životu. Zašto? Jer te ove korizme gledam zatvorena među četiri zida, iza rešetaka, u monotoniji tolikih dana i besanici tolikih noći. I dok su mi iza rešetaka mnoge stvari sasvim izblijedile, iščezle iz mojih sjećanja, nestale ispred mojih očiju, Tvoj lik Isuse postao mi je bliz, sasvim bliz i jasan. I zato ću Te na tom križnom putu pratiti danas, sabranije, ozbiljnije nego ikad prije. Daj da Te na tom putu pratim i s većom ljubavlju, onakvom ljubavlju kakvu Ti, Isuse, Bože moj, zaslužuješ i kakvu Ti samo jedno robijaško srce može dati. Prva postaja, Isusa osuđuju na smrt. Klanjamo Ti se, Kriste, i blagoslivljamo Te. Jesi svojim svetim križem ovaj svijet otkupio. Gledam Te u sudnici, Isuse. Osudili su Te na smrt. A za što? Jer si na zemlji otkrio Oca Nebeskoga. Jer si ljubio čovjeka i čovječanstvo. Jer si prolazio zemljom čineći dobro. Svi bolesni, svi siromašni, svi žalosni, svi umorni, svi ranjeni, mogli su se odmarati na Tvom božanskom srcu, a ipak su Te osudili na smrt, na sramotnu i okrutnu smrt na križu. Stajao si pred strancem, pred Poncijem Pilatom, sam, bez apostola, bez učenika, bez onih kojima si pomogao. Ili su se možda i ovi posljednji našli među svjetinom, koja je stajala pred sudištem i vikala, raspni ga, raspni. I ja sam, Isuse, stajala jednog dana pred sudištem, i ja sam bila sama, gotovo posve sama. I ja sam čula osudu koja je do duše nije bila na smrt, ali je bila osuda teške i sramotne robije. U tome ima i nekih sličnosti između Tebe i mene, Isuse. Ali u jednom je razlika.
ogromna razlika. Ti si u sudištu stajao čist i bijel, bez ljage, bez grijeha, a ja sam stajala pretovarena svojim grijesima. Iako moja osuda možda nije izrečena neposredno radi mojih grijeha, oni su ipak tu i ja ih na ovaj dan u ovoj korizmi i u osami moje ćelije jasno vidim. Ti nisi, Isuse, mrmljao na svoju osudu, a meni daj da i ja svoju osudu primam šutke i mirno, pogotovo kad jasno vidim da sam okaljana tolikim slabostima i tolikim grijesima. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Smiluj se nama, Gospodine. Smiluj se nama. Dušu njenom razboljenom, razmuženom, razžaljenom, prolazi omačje lud. O žalosti, Majko sveta, ranesti nas svog propeta. U srce druga postaja, Isus uzima na se križ. Klanjamo ti se, Kriste, i blagoslivljamo te. Jesi svojim svetim križem ovaj svijet otkupio. Primio si križ, Isuse, odmah iza izrečene osude. Primio si ga na svoja krvava i izranjena ramena. Ogromni, veliki i teški križ prihvatio si svojim izlomljenim rukama i naslonio ga na ramena, koja su bila sva iznakažena od udaraca. Još jedan pogled prema nebu, prema Ocu, i tvoje križno putovanje prema Golgoti je počelo. Što si u taj čas mislio, Isuse? Jesi li u taj čas mislio na mene i na moj križ? Oda, uvjerena sam da si u onom času kad si prihvaćao svoj križ gledao kako ću i ja jednom natovariti na svoja ramena svoj križ. A gledao si i ogromnu povorku koja će prolaziti kroz sve vjekove, obuhvatiti sve narode, sve rase, sve dobi, sve staleže, i koja neće prestati dok bude svijeta. To je povorka sviju onih koji nose svoj životni križ. Doista nepregledna povorka. A u toj povorci gledao si i one koji će nositi križ osude na smrt ili na robiju. I nas si gledao, nas koji smo ovdje. Odaj mi, Isuse, da križ koji mi je natovaren i koji nije bez Tvoje volje došao na moj životni put, nosim s poštovanjem, kao što si Ti s poštovanjem podnio križ koji Ti je Otac poslao. Daj da i ja na svom križnom putu gledam i tražim utjehu jedino na nebesima, a sa mnom da na nebu utjehu traže i svi oni koji nose križ robije, svi zatvorenici, svi osuđenici, svi izmrcvareni i prebijeni, svi na smrt osuđeni i moje zemlje i čitavoga svijeta. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas
Smiluj se nama, Gospodine. Smiluj se nama. Treća postaja, Isus pada prvi put pod križem. Klanjamo ti se, Kriste, i blagoslivljamo te. Jesi svojim svetim križem naš svijet otupio. Primio si križ, Isuse, mirno i sabrano, ali težak je on bio, pretežak za tvoje izranjeno tijelo, pretežak za tvoju dušu, koju je tištio kal grijeha svijeta, kal grijeha koje počiniše sinovi zemlje prije tvoga dolaska na svijet i onih koje će činiti i koje čini čovječanstvo nakon tvoje smrti. I ti si pao. Pao si na golo kamenje judejske zemlje. Tvoja koljena zakrvarila su na prašini na kojoj su se inače igrala kovrčava judejska djeca, a tvoje presveto lice osjetilo je tvrdoću tla koje je pred tjedan dana bilo posuto palmama i cvijećem tebi u čast. Ti si pao. I ja sam pala nebrojeno puta pod svojim životnim križem i sad padam pod svojim robijaškim križem. Padala sam i padam. Suze se toče iz moje obraze, duša je moja slomljena, a u srce se uvlači očaj i jad. Ti si pao, Isuse, pod teretom križa, pod teretom grijeha svijeta, ali si se i pridigao. Tvoje ruke ponovno su zagrlile drvo križa, a molitva Otcu ulila ti je nove snage. Daj, Isuse, da se i ja, iako padam pod križem, ponovno opet dignem, da opet zagrlim svoj robijaški križ i da molitva Otcu i tebi, jedinorođeni Sine Očev, nikad ne zamre na usnama mojim. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Smiluj se nama, Gospodine. Četvrta postaja, Isus susreće svoju svetu majku. Klanjamo ti se, Kriste, i blagoslivljamo te. Jesi svojim svetim križem ovaj svijet otkupio. Ja znam da nije bilo potresnijeg momenta na našoj zemlji od onoga kad si ti natovaren križem susreo svoju svetu majku. Ja znam da nije bilo potresnijeg momenta na našoj zemlji od onog kad su tvoje duboke oči obrubljene teškim kapcima nad kojima su izvirivali šiljci trnove krune zaronile u rasplakane Marijine oči. Ne, nije bilo potresnijeg momenta od ovog. I nije bilo veće boli od boli tvoje majke.
jer ona je voljela svoje dijete čistije, savršenije, dublje od ikoje majke na svijetu. Pa što da ti kažem, Isuse, na toj tako bolnoj stanici tvoga križnog puta, što da kažem tvojoj razboljeloj i rasplakanoj majici? Na toj stanici molim te, Isuse, za sve majke, za majke koje plaču i trpe, za majke kojima su djeca otišla u nepoznato, za majke koje su izgubile svoje sinove u vrtlogu rata, za majke čija djeca čame u zatvorima i logorima. Molim te, Isuse, za majke koje su i same lišene slobode, a srce im se stežu za porodom njihovim. Za majke čija djeca plaču i nariču za njima, za majke koje će prve radosti i prve dužnosti svoga materinstva proživljavati iza rešetaka. Za te majke molim te, Isuse, molim tebe i tvoju majku. Molim te za naše vlastite majke, za rasplakane majke Hrvatske, za ražalošćene majke Europe, za ucviljene majke čitavoga svijeta. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marija, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Smiluj se nama, Gospodine. Peta postaja, Šimun Cirenac pomaže Isusu nositi križ. Klanjamo ti se, Kriste, i blagoslivljamo te. Jesi svojim svetim križem ovaj svijet otkupio. Kad su već i tvoji neprijatelji, Isuse, vidjeli da jedva nosiš križ, prisilili su jednoga čovjeka po imenu Šimuna da ti pomogne nositi križ. Šimun je bio jednostavan čovjek iz puka koji se vraćao sa svoga polja i zaprepašten gledao u čudnu povorku koja se pomicala prema Kalvariji i u blijedo i zakrvavljeno lice čovjeka pod križem. U njegovoj se duši javila samilost i sućut prema tebi, Isuse, jer čovjek je bio dobar i bezazlen i zloba farizeja koji su posijali po jeruzalemskom puku nije se dotakla njegove duše. A kad mu narediše da ti pomogne križ nositi, uzbuni se Šimun. Da križ nosi, križ, znak rugla i prezira, križ, znak sramote, križ, znak ropstva. Ne, on ne može križ podnijeti, ta on je pošten čovjek, on je otac obitelji, on je konačno slobodan građanin, ravnopravan drugima. Zar neće taj sramotni križ, ako ga ponese, ostaviti trajni trag na njemu i njegovima? No vojnici nisu popuštali i Šimun je morao natovariti Isusov križ. Ali kad se njegov pogled susreo s pogledom Isusovim, kad se zagledao u blage Isusove oči, tada križ, sramotan križ,
dobije za njega sasvim drugi smisao. On za njega više nije bio znak sramote i ropstva, već znak otkupljenja, znak slobode, znak slave. I on ga ponese za Isusom zanosno. Daj mi, Isuse, da i ja poput Šimuna razumijem značenje Tvojega križa, da on i meni bude znak otkupljenja, slobode i slave, da mi bude znak mira i pobjede, sveti znak moje vjere u kojoj živim i po kojoj ću živjeti. A daj mi, Isuse, da svoje križeve, pa i križ svog robijaštva gledam ispravno i da mi i on, naslonjen na Tvoj križ, bude znak čišćenja, otkupljenja i prave slobode. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Smiluj se nama, Gospodine. Smiluj se nama. Oprotuži nećeš čistom, kada ti bije za Hristom. Razdire se srce moj. O žalosti, Majko sveta, rane Sina svog profeta. Šesta postaja, Veronika pruža Isusu rubac. Klanjamo ti se, Kriste, i blagoslivljamo te. Jesi svojim svetim križem ovaj svijeta kupio. Malo je bilo onih, Isuse, koji su te na tvome križnom putu gledali sa sućuti, koji su žalili tebe i tvoju majku. Na cijelom svom posljednjem putu sretao si samo zle oči, od prezira iskrivljena lica, zlobne i okrutne primjedbe. Ali tad ti iz mnoštva pritrči jedna žena i kleknuši predate pružiti rubac, da njime otareš svoje sveto lice. Divnog ali ženskog lika u Veronici, taj se lik spominje već 2000 godina i dok bude svijeta, on će biti svjetlo mnogima. I kad gledamo u lik Veronike, nehotice se sjećamo tolikih divnih djevojačkih i ženskih likova kroz cijelu kršćansku epohu. Onih koje su išle Veronikinim tragom i koje su pružale rubac utjehe i bile balzam rana tebi i tvojima kroz vjekove. Ali na toj postaji nehotice se sjećam karikatura ženstva među današnjim ženskim svijetom. Sjećam se neodgojenih i prpošnih djevojaka, djevojaka i žena bez časti i ponosa, onih koje su se okaljale krađom i prevarom, onih čiji je život protekao u laži i klevetama, onih koje se osramotiše razvratom. A sve su one bile pozvane da budu Veronika, da budu uzori čistoće i požrtvovnosti, da budu nositeljice najplemenitijeg i najdubljeg u čovječanstvu. Gospodine Isuse, spasi naše djevojke i žene. Iako moj robijaški križ nešto može, ja ti ga prinosim za naše djevojke i žene, da se osvijeste, da se preporode, da se očiste, da budu uzorne i plemenite Veronike.
Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Smiluj se nama, Gospodine. Sedma postaja, Isus pada drugi put pod križem. Klanjamo ti se, Kriste, i blagoslivljamo te. I po drugi put pao si, Isuse. I po drugi put te gledam, tebe, Sina Božjega, pod teškim drvetom križa, na užarenoj prašini palestinske zemlje, križ te opet savio k zemlji. Križ svijeta srušio te kod prvoga pada, a sad te oborio pogled na grijehe kršćana. Grijesi pogana i nezna božaca, grijesi onih koje nije okupala krsna voda, pritisli su te na tlo, ali koliko su teži grijesi onih koji su kršteni u tvoje ime i okupani u tvojoj krvi, jer to su grijesi tvojih izabranih, grijesi onih koje si pozvao na život milosti, grijesi onih koji su pozvani da prosljeđuju tvoj život na zemlji. Među tim grijesima su i moji grijesi, naši grijesi. Grijesi nas koji se okaljasmo nevjerom, koji kunemo i psujemo kao malo koji narod na svijetu, koji počinismo teške grijehe nečistoće, koji se ogriješismo o tuđe poštenje, o tuđe dobro, o tuđi život, koji ne razumijesmo zakon ljubavi prema bližnjemu, a upravo taj zakon je temelj tvoje nauke, koji prezresmo stotinu puta naloge i savjete tvoje zaručnice crkve katoličke. Koliko je takvih grijeha bilo i jest među nama, u našoj zemlji, među kršćanima Europe, među kršćanima svijeta. Oprosti nam, Isuse. Mi smo izdali tvoju nauku, mi smo iskvarili tvoje kršćanstvo, mi smo ga iznakazili, iskrivili. Da, ali mi se i kajemo za naše i tuđe grijehe, za grijehe sviju kršćana. Uzmi, Gospodine, naš patnički robijaški križ kao naknadu za naše grijehe, naš teški robijaški život kao pokoru za grijehe, naše grijehe i grijehe kršćana uopće. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima naš, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Smiluj se nama, Gospodine. Smiluj se nama. Gleda sluga milog sina, ostavljena se morčina, gdje se s dušom podijeli. U srce nam postavi.
Osma postaja, Isus tješi jeruzalemske žene. Klanjamo ti se, Kriste, i blagoslivljamo te. Jesi svojim svetim križem ovaj svijet otkupio. Kad se već tvoj križni put, Isuse, primicao Kalvariji, došle su predate žene i majke. Žene su ostavile svoja ognjišta da još jednom vide velikoga učitelja, a majke su došle s djecom u naručju da se oproste s najboljim prijateljem djece. Sa suzama i jecajima spuštale su se žene pred Isusa, a on ih je tješio. Kćeri Jeruzalemske, ne plačite nadamnom, već oplakujte sebe, djecu svoju i grijehe svoje. Majčinski grijesi, zar ima i majčinskih grijeha? Da, to su grijesi slabosti i mekušnosti u odgoju, grijesi površnosti i neozbiljnosti u savijanju mladih dječjih stabljika, grijesi nesređenog obiteljskog života koji ubija nježne latice dječjih duša, grijesi lošeg majčinskog primjera, grijesi nevjenčanih majki, grijesi onih koje se same učiniše nerotkinjama. Mora da su te, Isuse, silno boljeli grijesi majki, plač neodgojene i nerođene djece, kad si se na svom križnom putu posebno obratio njima. Po teškoćama tvoga križnog puta i po zaslugama tvoga križa učini da sve majke shvate svoje materinske dužnosti, a sva djeca da budu divni cvjetovi kraj kojih ćeš se odmarati, ti najbolji prijatelju malenih. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime tvoje, dođi kraljevstvo tvoje, budi volja tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Smiluj se nama, Gospodine. Smiluj se nama. Premomina satama ti, pomi Bogu osješati. Daj da s tobom prosvili. Božanosti, majko sveta, rane sina svog propeta. U srce nam postavi. Deveta postaja, Isus pada, treći put pod križem. Klanjamo ti se, Kriste, i blagoslivljamo te. Jesi svojim svetim križem ovaj svijet otkupio. Treći tvoj pad, Isuse, bio je najteži i najbolniji, jer treći put si pao radi grijeha onih koji su najpozvaniji da budu u tvojoj blizini i da govore u tvoje ime. Treći put pao si radi grijeha tvojih svećenika, redovnika i redovnica. Radi onih koji se među njima oskvrnuše grijesima nevjere, koji okaljaše svoju bijelu haljinu grijesima nečistoće. Radi onih koji očijukaju staštinom svijeta i onih koje izjeda crv oholosti. Radi onih koji utonuše u sebičnost i koji satire moljat škrtosti. Radi onih koji uroniše u svoje njive, livade, podrume, staje, kojima godi zveckanje zlata, koji od doma Gospodnjega učiniše kuću trgovačku, koji od svog svetog zvanja učiniše obične uhljebe. Radi tih grijeha, Isuse, treći si puta pao. Ti su te grijesi najviše tištili. I tko zna
bi li mogao od boli nastaviti put, da te nije digla jaka volja da vršiš volju očevu. O moj Isuse, operi grijehe onih koji bi morali svjetliti tvom kršćanskom puku. Iako ti ovdje mogu pomoći svojim robijaškim križem, evo me. Posveti svoje svećenike, redovnike i redovnice. I molim te, nemoj padati više. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Smiluj se nama, Gospodine. Smiluj se nama. Nekaj duha srca moga gori svet za Krista Boga, da mu u svem pomilim. Od žalosti majko sveta, rane sina svog propeta. U srce nam postavi. Deseta postaja Isusa svlače. Klanjamo ti se, Kriste, i blagoslivljamo te. Jesi svojim svetim križem ovaj svijet pokupio. Kako sam se zaprepastila, Isuse, kad su tvog jadnog robijaša prvi puta snimali u uzama. Kako sam bila duboko ponižena kad su mi uzimali otiske prstiju. Kako me je potreslo prvo zaključavanje brave iza mene. Stroga pratnja, grdnja i povici na me. Kako teško podnosim oštre vojničke korake, kontrolu preko malog otvora na vratima, stajanje u stroju, šetnju s rukama na leđima. Kako mi je dosadila moja robijaška zdjelica, kako me peče moj tvrdi ležaj, kako mi je nesnosan trajni polumrak ćelije ili zatvoreničke sobe. A vani je svjetlo i sunce, vani je moj dom, u njemu je moje meko ležište, u njemu je moja stanovita životna udobnost, u njemu su osobe koje ljubim i koje mene ljube. A što je najvažnije, vani je sloboda. Koliko puta sam poželjela sve to i koliko puta sam uzdahnula i zaplakala nad mojim sadašnjim životom. Ali kad gledam tebe, Isuse, gdje stojiš na Kalvariji sam, posve sam, lišen svega, tako siromašan, tako prezren, tako ponižen, da i odijelo s tebe skinuše, što se onda moram tužiti, Isuse, na svoja poniženja, na svoje siromaštvo, na svoju bijedu? Doista, neću se više tužiti na svoje patnje, kad si kroz tolike patnje prolazio ti sam. I kakav bih ja bila učenik tvoj, kad te ne bih slijedila i u siromaštvu i u neimaštini? Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Smiluj se nama, Gospodine. Smiluj se nama. Rane drage majko sveta, spasa za mera zapeta. Tisni usred srca mog. Od žalosti majko sveta, rane sina svog propeta.
11. postaja, Isusa pribijaju na križ. Klanjamo ti se, Kriste, i blagoslivljamo te. Podne se primicalo, kad su te Isuse položili na križ, da te nanj razapnu. Podnevno sunce palilo je tvoje obraze, tvoje okrvavljeno tijelo i tvoje ruke, koje su čavlima pričvrstili na križ. Prodrli su tvoje svete dlanove, probili tvoja sveta stopala, iz ruku i nogu je potekla krv, crvena i topla. A kad te tako pribijena na križ digoše, krv je potekla još jače, jer se ranjeno tijelo objesilo na široko rastegnute i razapete ruke. Dlanovi se tvoji razdiraše pod težinom tijela, prsti se tvoji grčiše do bola, a rane na nogama su tako užasno pekle. Sunce je žarilo sve jače, rane su palile sve strašnije, a s križa su se čuli mukli jecaji. To si ti, Isuse, jecao, ti, Sin Božji, čije je nebo i zemlja, lomio si se na križu kao zgaženi crv. Što da ti kaže, Isuse, jedno bjedno, robijaško srce, kad te gleda pribijena na križ? Što da ti kažemo mi, koji smo i sami pribijeni na križ sramote i robstva? Mnogo i malo, Isuse, svoje rane skrivamo u tvoje rane, svoje jauke u tvoje jauke, svoje jecaje u tvoje jecaje, svoje drhtanje u tvoje drhtanje, svoje suze u tvoje suze. Primaš li, Isuse, to jedinstvo? Sviđa li ti se? Primi, mi te za to molimo. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime tvoje, dođi kraljevstvo tvoje, budi volja tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Smiluj se nama, Gospodine. Postaja, Isus umire na križu. Klanjamo ti se, Kriste, i blagoslivljamo te. Umuknite zvuci Jeruzalemskog hrama, zanijemite svi glasovi prirode, zašutite svi ljudski poklici, prestani pjesmo, utihnite usklici veselja, zaustavite se jeca i ljudskoga bola, jer 3 sata je poslije podne i on umire. Umire Isus iz Nazareta, umire najveći učitelj svijeta, umire sijač dobrote i istine, umire prijatelj malenih i siromašnih, umire zdravlje bolesnika i uskrisitelj umirućih. Kralj, čije kraljevstvo nije od ovoga svijeta, umire Sin Boži, umire Bog, čovjek, ljubav nestvorena, ljubav sama. Da, neka sve umukne, i bolovi, i jeca i moga srca, 3 sata već visi na križu,
I kroz 3 sata čule su se njegove posljednje riječi. Nije zaboravio svoje majke kad je rekao: ženo, evo ti sina, a Ivanu: sinko, evo ti matere. I raskajanom razbojniku reče: još danas ćeš biti sa mnom u raju. A za svoje neprijatelje je molio: oče, oprosti im, jer ne znaju što čine. I tad još jedan povik ocu, koji je u beskrajnim bolima pustio svoga sina: Bože moj, zašto si me ostavio? Svršeno je. Oče, u ruke tvoje predajem duh svoj. I glava Sina Božjega sagnula se na križu. Isuse, kraj tvoga križa stajala je tvoja majka, Ivan i Magdalena. Dozvoli da na ovom stajalištu stane kraj tvoga križa i tvoj robijaš, jer imam neko veće pravo na tebe od ostalih. Dozvoli mi da se sasvim prislonim uz tvoj križ i da tebe na dan Velikoga petka zamolim najprije za crkvu tvoju svetu, katoličku, koja se tog dana iz tvoga boka rodila, a onda za sve one koji crkvu sačinjavaju, za sve vjernike, napose za sve moje mile i drage. Preporučujem ti i sve nevjernike, sve krivovjerce, sve pogane, a na koncu i sebe, tvoga robijaša. Neka i ja jednom čujem, kao i jedan od razbojnika, tvoj blagi glas: još danas bit ćeš sa mnom u raju. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime tvoje, dođi kraljevstvo tvoje, budi volja tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Smiluj se nama, Gospodine. Smiluj se nama. Daj mi slobom suze lila, raspetoga oplakiva, dokle Isu budem ja. Očalosti, Majko sveta, rane Sina svog profeta. Srce 13. postaja. Isusa skidaju s križa. Klanjamo ti se, Kriste, i blagoslivljamo te. Jesi svojim svetim križem moj svijet odkupio. Još se jednom na tom križnom putu srećem s tobom, prežalosna majko, a to je onaj moment u koji su mrtvo tijelo tvoga sina položili na meko tvoje materinsko krilo. Majko, mogla bih na toj postaji mnogo razmišljati o tvome uzvišenom ženskom liku, najvećem u povijesti svijeta, o tvom životnom pozivu i misiji, o beskrajnoj boli tvojoj nad mrtvim sinom, o prečistom tvojom majčinskom srcu probodenom sa 7 mačeva. Da, o svemu tome bih mogla razmišljati, ali dozvoli mi, majko, da mjesto toga naslonim glavu na tvoje materinsko krilo i da na tom krilu počivam dugo, dugo. I da ti bez riječi šapćem sve ono što me tišti, jer tebi ne treba mnogo govoriti. Ti sama sve znaš, u sve prodireš. Majko, kršćanski te je puk nazvao raznim lijepim imenima. Nazvao te kraljicom, kraljicom ispovjednika i kraljicom apostola, kraljicom mučenika
i kraljicom djevica, kraljicom mira i kraljicom Hrvata. Dozvoli da te na toj postaji križnoga puta, na postaji tvoje velike boli, nazovem kraljicom robijaša. Jer nikada nam tvoja materinska ruka nije tako trebala kao danas. Nikad nismo tako žudjeli za tvojim materinskim srcem kao sada. Odaj, majko, zakrili nas. Nas, robijaše svoje, svojim materinskim plaštem i daj da u svojim bolima tražimo odmaralište na tvome srcu i srcu tvoga sina. Zdravo, kraljice, majko milosrđa, živote, slasti i ufanje naše, zdravo, tebi vapijemo prognani sinovi Evini, k tebi uzdišemo tugujući i plaćući u ovoj suznoj dolini, svrni dakle, odvjetnice naša, one svoje milostive oči na nas, te nam poslije ovoga progona pokaži, Isusa, blagoslovljeni plod utrobe svoje, o blaga, o mila, o slatka djevice Mario. Smiluj se nama, Gospodine. Smiluj se nama. U dušu svih svatih, sobom ja radovati, želja mi je jedina. Od žalosti, majko sveta, rane sina svog profeta. Četrnaesta postaja, Isusa polažu u grob. Klanjamo ti se, Kriste, i blagoslivljamo te. Jesi svojim svetim križem ovaj svijet otkupio. U kasnu večer tvoga smrtnog dana, Isuse, došao je Josip iz Arimateje da sahrani tvoje tijelo. I ono bješe obučeno u bijelo platno i zakopano u grobu, u kome još nitko nije bio ukopan. Na grob navališe veliki kamen. Sve je svršeno. Tvoj zemaljski život je gotov i tvoja zemaljska misija završena. Učenici i apostoli se razbježaše, a ti si mrtav i sahranjen. Posebna straža čuva tvoj grob. Pa ipak, u zoru uskrsnoga dana, stražari će oslijepiti od velikoga svjetla, kamena ploča dignut će se neobičnom snagom, a ti ćeš izaći sa sjajnim licem u bijeloj haljini i još ćeš prije uzlaska k ocu obići svoje da ih pridigneš i okrijepiš. Uskrsnut ćeš, pobjedivši zakone prirode, pobjedivši grijeh i smrt. Isuse, i mi smo ukopani kao i ti. Ja sam ukopana u tamnicu, visoki zid dijeli me od svijeta, a straža me brižno čuva. Ali ja vjerujem da ću i ja uskrsnuti. Uskrsnuti iz sužanjstva na slobodu, ali uskrsnuti i na novi život. Jest, ja vjerujem u taj život, u taj novi odlomak moga života, koji će biti onakav kako ti to želiš. A vjerujem u još jedan život, život vječni, gdje ću s tobom uživati navijeke. Pri kraju ovog križnog puta sjetimo se i naših pokojnika. Pokoj vječni daruj njima, Gospodine. Počivali u miru. Amen. Smiluj se nama, Gospodine. Smiluj se nama. Kada dođu smrtni časi, Kriste Bože, nek me spasi. Majke tvoje za god. Kad mi zemlja tijelo plivi, dušu onda uzmi. Amen.
Gospodine Isuse Kriste, hvala ti na milosti da sam te u ovim prilikama mogla pratiti na križnom putu i gledati u tvoj patnički lik. Hvala ti što si u meni ojačao vjeru na koju se danas toliko navaljuje. Hvala ti što si u meni probudio kajanje za sve ono što u mom životu nije bilo dobro. Hvala ti što si me poučio o pravom značenju križa, pa sad i svoj robijaški križ gledam u drugom svjetlu. Hvala ti što si u meni probudio nadu u vječnu slobodu, u vječni Uskrs u koji se ulazi samo po križu i patnji. Isuse, robijaši te još jednom pozdravljaju. Isuse, pogledaj na nas. Isuse propeti, smiluj se nama. Hvaljen budi Isus Krist, raspeti naš otkupitelj, i njegova pod križem žalostna.